Međutim, upravo Europska komisija i određene međunarodne kreditne rating institucije prepoznale su da je Hrvatska orijentirana prema reformama, ne samo zdravstva, nego i obrazovanja. Upravo stoga je Fitch rating agencija dala i povećala investicijski rating Republike Hrvatske na BBB pozitivno. Dakle, zbog ekonomskih tijekova u Republici Hrvatskoj, ali isto tako zbog naše spremnosti da se uhvatimo u koštac sa reformom zdravstvenog sustava. Da nije bilo ove reforme i nekih drugih elemenata, vjerojatno rating ne bi bio tako. Vjerojatno ne bi dobili ta sredstva. Ovako smo dobili sredstva i odlučni smo ih implementirati u provođenje reforme. Ipak su neka djela iza nas. Dakle, nakon više desetljeća riješili smo pitanje reprezentativnosti Hrvatskog liječničkog sindikata. Mislim da je to naš dug liječničkoj struci zbog svega onog što je napravila u tijeku pandemije. I upravo stoga, čekajući da se ta reprezentativnost desi, prolongiran je početak novih kolektivnih pregovora za djelatnost zdravstva i zdravstvenog osiguranja. Stoga mi nije jasno kako u jeku otvaranja i početka pregovora, u kojem sudjeluju brojni predstavnici različitih institucija, neki najavljuju prosvjed.